Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Evo što za danas izdvajamo. Promet dobio vrijednu financijsku injekciju. Europska banka za obnovu i razvoj pomaže nabaviti nove autobuse. Pločani rekli ne termoelektrani. Luka Podrug preuzeo odgovornost za dopisani za dom spremni na spomeniku 9. bojnoj HOS-a. U Grčkoj Siriza odnijela pobjedu na izborima, budi li se europska radikalna ljevica. Europska banka za obnovu i razvoj i Promet d.o.o. pred gradom Splitom potpisali su mandatno pismo kojim će tvrtka Promet dobiti kredit u iznosu od 10 milijuna eura za nabavku novih autobusa. Potpisom na mandatno pismo Europska banka za obnovu i razvoj, tvrtka Promet i grad Split započeli su pripreme za projekt nabavke novih vozila za nadopunu i poboljšanje voznog parka gradskog javnog prijevoznika. Dokument su potpisali direktorica Europske banke za obnovu i razvoj za Hrvatsku Vedrana Jelušić-Kašić i Edo Meštanek, direktor Prometa, te Ivo Baldasar u ime grada Splita u statusu svjedoka. Baldasar ističe kako je ovo odličan projekt za komunalnu tvrtku koja vodi bitku s teškom financijskom situacijom. Ovo je velika stvar za Promet jer ćemo mi kroz ovaj način osigurati obnovu voznog parka, najvećega dijela. Promet ima negdje oko 155 vozila, mislim. S ovim bi se trebalo nabaviti negdje do 30 novih vozila i to nije kraj, jer bi mi onda u vremenu, kako budemo počeli vraćati kredit, kako se budemo s njima dogovarali, išli u aranžman ili ćemo nastojati ući u takav tip aranžmana, da s vremenom mijenjamo vozni park, da imamo novi vozni park ili novi vozni park. Baldasar naglašava kako se EBRD u cijeloj situaciji postavlja kao partner, a Prometu je omogućio podizanje kredita od 10 milijuna eura po povoljnim uvjetima. Radi se o tome da EBRD ne pristupa ovom aranžmanu kao klasična financijska institucija, nego kao partner, tako da su osnovni elementi, dakle kredit koji bi trebao biti odobren i bi bio kredit na 10 godina, sa tim da imamo 2 godine počeka kod otplate kredita, iznos kredita je do 10 milijuna eura, kamatna stopa je niža od 4%, što znači da je niža nego što daju komercijalne banke i to je za veliki iznos i na duži period itekako bitno. Osim spomenutog kredita, banka je osigurala gradu bespovratna sredstva za financiranje projektne dokumentacije. Govorili smo o 200, 250 do 300 tisuća, oni su nam osigurali čak 515 tisuća eura, kroz koje bi mi radili nekoliko varijanti, odnosno nekoliko elemenata pripreme za osnovni projekt. Dakle, osnovni projekt je nabavka autobusa za komunalno poduzeće Promet, ali je to naravno da to treba napraviti cijeli niz pripremnih radnji. Dakle, oni će nam u potpunosti financirati sa 515 tisuća eura, će nam financirati sve pripremne radnje, sve aplikacije i sve studije koje su nam potrebne za to. Europska banka za obnovu i razvoj nije zainteresirana samo za ovaj projekt u gradu Splitu. Od ostalih, Baldasar izdvaja projekt kanalizacijske mreže. Prvi sljedeći kojega ćemo najvjerojatnije ići u dogovor s njima je završetak kanalizacijske mreže u samome gradu Splitu koji se naslanja na Eko-Kaštelanski zaljev, odnosno na vodovod i kanalizaciju koji radi pročistače. To je isto, vrijednost je negdje oko 200 milijuna eura. Direktor Prometa Edo Meštanek naglasio je kako je promjena zglobnih autobusa prioritet, te će se ova sredstva vjerojatno utrošiti upravo na zamjenu takvih autobusa, od kojih većina putuje gradom i prigradskim naseljima. Splitski gradonačelnik Ivo Baldasar primio je u sklopu procesa primopredaje zapovjedništva Hrvatske ratne mornarice, zapovjednika Hrvatske ratne mornarice na odlasku kontraadmirala Roberta Hranja i budućeg zapovjednika komodora Predraga Stipanovića, pri čemu je istaknuo svoje iznimno zadovoljstvo suradnjom grada Splita i Hrvatske ratne mornarice. Hrvatska ratna mornarica dobila je novog zapovjednika. Iako proces inauguracije novog zapovjednika još nije službeno obavljen, splitski gradonačelnik je, ponajviše zbog iznimne suradnje koju grad Split imao i još uvijek ima s Hrvatskom ratnom mornaricom, upriličio primanje sada već zapovjednika na odlasku kontraadmirala Roberta Hranja te budućeg zapovjednika komodora Predraga Stipanovića. Prijemu su nazočili gradonačelnikovi zamjenici Aida Batarello i Goran Kovačević. Svi nazočni predstavnici gradske vlasti složili su se kako je suradnja grada s mornaricom uistinu uspješna, te su izrazili nadu da će tako ostati i u buduće. Suradnja je bila odlična, kulminirala je sa događanjima koje je obilježavanje dana Hrvatske ratne mornarice tu u gradu Splitu, tako da ćemo, sigurno će biti još i bolje, ali što se mene tiče, to je zaista bila jedna godina i pol dana lijepih iskustava, više puta sam bio dole, više puta sam bio s njima, svaki put je bilo zaista izuzetno dobro.
da sa komodorom Stipanovićem očekuje nastavak i poboljšanje suradnje, koliko se može poboljšati. Jel? Zapovjednik na odlasku Robert Hranj smatra kako se na jedan određen način Mornarica srodila s gradom Splitom, te se slaže s gradonačelnikom da je suradnja bila izuzetna. Ja vjerujem da je bilo na obostrano zadovoljstvo, barem je bilo s moje strane zadovoljstvo surađivati sa gradonačelnikom i njegovim ljudima, a sve u interesu Republike Hrvatske, razvoja Hrvatske ratne mornarice. Nadam se da će i moj nasljednik, komodor Stipanović, isto tako uživati potporu gradonačelnika i njegovih suradnika. Zapovjednik na odlasku istaknuo je i kako je za svakog mornara san biti zapovjednikom Hrvatske ratne mornarice. San je to koji se njemu ispunio, no sada je došlo vrijeme za neke nove izazove i nove dužnosti u karijeri. On tako odlazi na mjesto direktora glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, a za vrijeme svog mandata vjeruje kako je barem donekle uspio poboljšati stanje u mornarici. Ja se nadam da je malo bolja nego što je bila kad sam ja došao. Sigurno nisam uspio ostvariti sve svoje ideje, projekte zbog razno raznih razloga, uglavnom objektivne prirode. Međutim, ne sumnjam da će mornarica nastaviti sa napretkom, sa postupnim poboljšanjima. Novi zapovjednik Stipanović iznimno je počašćen ovom dužnošću na koju je postavljen. Što se tiče ove dužnosti, to je izuzetno velika čast i povjerenje koje mi je ukazano. Nadam se da ću ga uspješno sa svojim suradnicima i ostvariti, realizirati. Suradnja sa gradom i do sada je bila besprijekorna, na obostrano zadovoljstvo, na zadovoljstvo svih građana grada Splita, i nadam se da tu suradnju ćemo nastaviti i dalje njegovati i unaprijediti koliko god naše mogućnosti budu to dozvoljavale. Zajednički cilj gradske vlasti i zapovjednika jest nastaviti i poboljšati zajedničku suradnju, čineći pritom Hrvatsku ratnu mornaricu još boljom, još jačom i još sposobnijom. Građani Ploča jučer su pristupili referendumu o postavljanju termoelektrane. Referendum je uspio, a 90% onih koji su izišli na birališta rekli su odlučno ne termoelektrani. Pločani ne žele termoelektranu na području grada. Rezultat je to jučerašnjeg referenduma na kojem se 90% građana izjasnilo protiv ovog postrojenja. Ishod referenduma je očekivan, no ono što ga je dovodilo u pitanje je apsurdni hrvatski zakon prema kojem je referendum na lokalnoj razini nevažeći ukoliko mu ne pristupi nadpolovična većina upisanih birača. Podsjetimo, to nije uvjet na državnoj razini, pa je primjerice referendum o ulasku u Europsku uniju prošao iako nije privukao interes birača preko 50%. Ipak, Pločani su očito odlučili dati svoj glas i usprotiviti se planu o izgradnji elektrane, pa su biralištima pristupili u velikom broju. Predlagatelj inicijative za gradnju termoelektrane na ugljen u industrijskoj zoni Luke Ploče je tvrtka Luka Ploče Energija d.o.o., a projekt ima potporu Ministarstva gospodarstva. No projektu su se usprotivili i gradska i županijska vlast. Meni je izuzetno drago da su građani Ploča prepoznali važnost situacije. Sada je svima jasno kako lokalni referendumi mogu uspjeti, a ovom odlukom građana potvrdio se stav gradskog vijeća i ovo je još snažnija poruka vladi da se kod ovakvih ili sličnih projekata moraju uvažavati mišljenje i stavovi naroda i lokalne samouprave, rekao je za HINA-u gradonačelnik Ploča Krešimir Vejić. Za investitore termoelektrana znači prosperitet zbog novih radnih mjesta, a za građanske inicijative i mnoge građane to je ekološka bomba na Neretvansku dolinu. Zato su građanske inicijative Pravo na život iz Ploča i Spasimo dolinu Neretve iz Metkovića lani u svibnju organizirale veliki sveneretvanski prosvjed. Gradsko vijeće Ploča u listopadu je donijelo deklaraciju kojom se protive izgradnji, navodeći tada da će se građane pozvati na izjašnjavanje putem referenduma. Ipak, potrebno je napomenuti kako ovaj referendum za vladu nije obvezujući. On je savjetodavnog karaktera, on je glas građana, no projekt termoelektrane spada u strateške projekte, te vlada može donijeti odluku o gradnji usprkos protivljenju lokalnog stanovništva. U svibnju prošle godine otkriveni spomenik HOS-u u ulici Ruđera Boškovića prije nekoliko dana dobio je novo ruho. Naime, na grb 9. bojne HOS-a uklesan je natpis kojeg na otkrivenoj verziji spomenika nije bilo. Ozloglašeni, za dom spremni. Neki će reći, tek sad, dugo im je i trebalo. Nakon što je u svibnju splitski gradonačelnik Ivo Baldasar otkrio spomenik 9. bojnoj HOS-a, mnogi su primijetili kako se grb spomenute jedinice iz Domovinskog rata razlikuje od onog ugraviranog na samom spomeniku. Naime, na kamenom obelisku nije bio ugraviran sporni natpis za dom spremni koji su vojnici na svojim odorama imali.
Bilo je potrebno 8 mjeseci da se grb na spomeniku u ulici Ruđera Boškovića uskladi s grbom brigade. Očekivano, nepoznati autor koji je pod okriljem noći nadopunio grb izazvao je žestoku reakciju javnosti i dobro nam znane podjele na partizane i ustaše, od kojih naše društvo očigledno ne može evoluirati. Lijevi osuđuju novonastali zloglasni dodatak na spomeniku koji im sam po sebi smeta od dana postavljanja, dok oni desni slavodobitno likuju ostavljajući dojam kako su ostvarili davno isplanirani plan. I dok ovi prvi zazivaju organe reda i traže otkrivanje počinitelja, u medije je pristiglo i priznanje. Naime, osoba koja preuzima odgovornost za dopisanu rečenicu je gradski vijećnik Hrvatske čiste stranke prava Luka Podrug. Odaslao je priopćenje koje prenosimo u cijelosti. Svim istražiteljima, cenzorima, policajcima, tužiteljima, novinarima, antifašistima, a posebno Pilićima i ostalim crvenim fašistima, javno obznanjujem. Ja, gradski vijećnik Hrvatske čiste stranke prava, autor sam i kreator pozdrava Za dom spremni na spomeniku poginulim pripadnicima HOS-a u Splitu. Prijavljujem se javno, posebno policajcima i tužiteljima na obavijesni razgovor, jer iste državne službenike želim podučiti ponešto o hrvatskoj povijesti, a posebno o Domovinskom ratu i postrojbama HOS-a, kako bi prestale manipulacije i stale nepotrebne istrage, a MUP prestao biti milicija u policiji. Ja sam krivac, djelo priznajem, ne kajem se i ne tražim ublažavanje kazne, niti primjenu olakotnih okolnosti. Ispišite mi slobodno kaznu, jer na mome, kao ni na čelu hrvatskih branitelja, i onako nema više mjesta za vaše crvene etikete. Za dom spremni, branitelji su stvorili nezavisnu Hrvatsku. Za dom spremni, pripadnici HOS-a su živote položili za domovinu. Za dom spremni, stoje u službenom znaku 9. bojne HOS-a, a odluku o postavljanju grba 9. bojne HOS-a je jednoglasno donijelo Gradsko vijeće grada Splita 18. veljače 2014. na moj prijedlog, na što sam ponosan, pa ja svjesno i svojevoljno preuzimam političku i kaznenu pravnu odgovornost za cijelo Gradsko vijeće grada Splita. Poštovani manipulatori, cenzori, krivotvoritelji i dvolični moralizatori, pozdrav Za dom spremni je sastavni dio znaka 9. bojne HOS-a, a na spomeniku se nalazi poradi takve odluke Gradskog vijeća grada Splita. Spomenik u trenutku postavljanja nije bio dovršen iz tehničkih razloga. Sada je dovršen te je potpun i savršen, jer sadrži pozdrav Za dom spremni pod kojim su HOS-ovci živote dali. Pilići i ostali crveni pilići koji spomenik i cijelo Gradsko vijeće grada Splita proglašavaju fašističkim zaslužuju samo javni prijezir uz pozdrav kojim je u Slobodnoj Dalmaciji od 18. studenog 2003. polemiku završio nekadašnji dragovoljac HOS-a, a danas takozvani antifašist Ivica Đikić. Za dom spremni. U potpisu gradski vijećnik grada Splita Luka Podrug. Vjernici katoličke župe Mai Taunus Hoc Taunus još jednom su darovali male anđele. Fra Marinko Vukman, voditelj te župe nedaleko od Frankfurta, posjetio je splitsku udrugu Anđeli koja skrbi o djeci najtežim tjelesnim invalidima i djeci s teškoćama u razvoju, te im darovao donaciju od 2000 eura koje je prikupio zajedno sa svojim župljanima. Udruga Anđeli u Splitu skrbi o djeci najtežim tjelesnim invalidima i djeci s teškoćama u razvoju. Oko 270 malenih anđela štićenici su te udruge koja im pruža usluge rehabilitacije, integracije i povremene skrbi, te se godinama bori za njihova, ali i prava njihovih roditelja. Svaka donacija koju udruga primi od velike je pomoći, a povezanost s katoličkom župom Mein Taunus Hoc Taunus posebna je i traje već treću godinu za redom, na obostrano zadovoljstvo. Župa nedaleko od Frankfurta, čiji je voditelj Fra Marinko Vukman, organizira nekoliko slavlja tijekom godine, prilikom čega prikupljaju novac za one najpotrebnije. Tako smo i prigodom našeg zadnjega slavlja prikupili jednu lijepu svotu, 7000 eura za časne sestre Franjevke Splitske provincije, misionarke u Africi koje već 40 godina djeluju u Kongu. I posebno su se u tom prigodom istaknuli i naši mladi, naše župe, koji se okupljaju u Frami. Oni su organizirali akciju da su oni sudjelovali i prodavali tom prigodom različite kolače i prikupili su 2000 eura koje su odlučili darovati ovoj udruzi. Fra Marinko je naglasio kako uvijek s radošću pomažu one najpotrebnije u domovini. Tijekom prošle godine prikupili smo preko 50.000 eura pomažući potrebne u našoj domovini, posebno one koji su stradali u poplavama u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Također smo
pomagali i brojne potrebne studente u našoj domovini i brojne potrebne obitelji koje nam se obraćaju gotovo svaki tjedan i želimo pomagati svima onima koji su u nevolji. Uz pomaganje najpotrebnijim u domovini, Župa pomaže preko 180 djece u Africi, gdje djeluje misionar Fra Ilija Barišić. Župa je na taj način uključena u školovanje djece i mladih u dalekoj zemlji. Pogotovo u današnjim vremenima krize, potrebe za pomoći su velike, no veliko je i srce župljana Župe, Mein Taunus, Hoch Taunus, koji su sretni i radosni da mogu pomoći onima koji su u nevolji. Osnivačica i predsjednica udruge Anđeli, Dijana Aničić, bila je uistinu ganuta ovom gestom Fra Marinka i njegovih vjernika, a posebice mladih koji su svojevrsni inicijatori cijele akcije i pokretači suradnje s udrugom. Izrazila je svoje oduševljenje zbog cjelokupnog humanitarnog rada Župe Mein Taunus, Hoch Taunus. Ne postoji način da izrazimo zahvalnost. Ono što želim reći da sam zaista, ne ja nego svi mi smo impresionirani količinom senzibiliteta Fra Marinka i cijele njegove župe i fascinantan je njihov rad kroz cijelu godinu, koliko oni akcija rade, koliko oni sredstava prikupljaju za pomoć svima ugroženima. Ideja pomoći udruzi Anđeli prvotno je došla od mladih koji se okupljaju u Frami i koji su pokrenuli ovu akciju pred 3 godine kada su prvi put posjetili udrugu i bili dirnuti malim anđelima. Od tada pa sve do danas sveže ih nesebična ljubav i prijateljstvo jednih s drugima, a mladi te župe trebaju biti primjer svim ostalima kako se darivati i ljubiti one najpotrebnije. Protekli tjedan za hrvatsku vladu bio je iznimno važan. Vlada je u hitnu proceduru poslala zakon o pravima potrošača koji je donio predah svima koji imaju kredite u švicarskim francima. Ujedno vlada je razriješila sve ravnatelje hrvatskih KBC-ova osim splitskog Kolje Poljaka. Tečaj švicarskog franka pretprošlog crnog četvrtka strmoglavo je porastao. Hrvatske banke, da bi pružile kredite hrvatskim građanima, zaduživale su se u francima, kredite isplaćivale u kunama, a povrat kredita indeksirale su u francima. Banke su se na takav način zaštitile, te su teret rizika od aprecijacije švicarske valute prenijele na korisnike kredita. Krajnji ishod je da korisnici kredita zbog povećane rate ne mogu više servisirati kredit, te im banka oduzima nekretninu, ali oni osobno i dalje ostaju dužni. Po definiciji to je dužničko ropstvo. Vlada je u međuvremenu poslala u Sabor u hitnom postupku zakon koji zamrzava tečaj švicarskog franka za narednih godinu dana, a koji na snagu stupa do danas. U međuvremenu svi su odlučni da se pronađe konačno rješenje problema, koji možda ne bi nastao da su se, prema riječima premijera Milanovića, hrvatski građani informirali o rizicima kredita kao oni austrijski. Vlada je u ovom slučaju reagirala prije HNB-a, ali i Vrhovnog i Ustavnog suda, koji još nisu iznijeli pravorijek o tužbama vezano uz švicarce. Pa mi smo se naravno konzultirali sa svim relevantnim institucijama, uključujući prije svega Hrvatsku narodnu banku, koja jeste, ajmo reći, kontrolor monetarnog financijskog sustava, i odlučili smo se na ovu formulaciju koja jeste, a koja vrlo jasno definira da svaka promjena tečaja u narednom razdoblju od godinu dana neće imati ama baš nikakvog utjecaja eventualnog na povećanje rata kredita u švicarskim francima. U međuvremenu još jedna važna odluka vlade, smjena ravnatelja hrvatskih kliničkih bolničkih centara, svih osim splitskog Kolje Poljaka. Uz natpise u medijima kako je bitnu ulogu oko zadržavanja sadašnjeg ravnatelja odigrao splitski gradonačelnik Ivo Baldasar, postoje još neki argumenti Poljaku u korist. Ne bih taj dio puno komentirao s obzirom da je to u nadležnosti mog kolege ministra Varge. Ono što ja znam, s obzirom na kontakte oko pripreme nekih EU projekata, mislim da je sadašnji ravnatelj vrlo, ja bih rekao, agresivno radio dobar posao u smislu pripreme tih projekata. Tu prvenstveno mislim na projekt objedinjenog hitnog bolničkog prijema, koji ima velike šanse da bude u najvećoj mjeri financiran iz EU fondova, tako da bi evo i grad Split i bolnica dobili jedan vrlo reprezentativan, kvalitetan, moderan objekt za možda i najvažniju funkciju, a to je da se brzo i efikasno intervenira u hitnim slučajevima. Ja bih rekao, ne samo za Split, vi jako dobro znate da taj hit, tako je, i tijekom sezone praktički pokriva cijelu regiju.
Činjenica koja i dalje ostaje neriješena je prosvjed branitelja 100%-nih invalida Domovinskog rata u Savskoj 66. Branitelji u skoro 100 dana prosvjeda nisu odustali ni od jednog svog zahtjeva, a to je prije svega smjena ministra Predraga Matića Freda, zamjenice Vesne Nađ i pomoćnika ministra Siniše Glavaševića. Najprije treba pitati one koji su ih tamo i poslali, koji su ih tamo i postavili, nažalost. Ja moram ponavljati kao papagaj jedno te isto, već ponavljam to 3 mjeseca i 3 godine. Dakle, nikakva prava hrvatskih branitelja niti su dirana, niti će biti dirana, bar dok sam ja ministar. Međutim, oni koji su ih tu uputili, uporno ih i dalje potkopavaju, potkubavaju, kako mi kažemo, nagovaraju da i dalje prosvjeduju. Oni bi sad, dakle, bili su tu prvenstveno radi predsjedničkih izbora. Evo, sada se ostvarilo ono što su oni htjeli. Međutim, oni i dalje, sad je to teško pronaći, ono što se kaže, jedan dobar razlog za povlačenje. I ja sam im rekao neki dan, kad čuli ste da smo bili na ovom jednom neformalnom ručku, rekao sam im, čujte, dečki, odite, ali ja to stvarno mislim, odite doma, evo ja ću vam čuvati te šatore tu, pa se pojavite nekih mjesec i pol dana prije parlamentarnih izbora i nastavite akciju koju ste i počeli. Dakle, kada govore o pravima hrvatskih branitelja, jednostavno, više puta sam ponovio, evo, što kaže gospodin Đakić, ali ja stvarno mislim za sebe da nisam niti posebno pametan, ali valjda nisam ni svjetski glupan, nego nekakav prosječan građanin. Za, evo, gotovo 100 dana, ja vjerujte, još nisam shvatio zašto oni prosvjeduju. Na jučerašnjim parlamentarnim izborima u Grčkoj pobijedila je Siriza, radikalna lijeva opcija koja zastupa zaokret u monetarnoj politici Grčke i protivi se politici štednje. Prva je to velika pobjeda žestokih protivnika bankarskog sektora i politike Europske unije. Grčka radikalna ljevičarska opcija Siriza pobijedila je na parlamentarnim izborima. Osvojili su 149 mandata, te će im za formiranje vlade nedostajati još 2 glasa koja će vjerojatno dobiti koaliranjem. Cijela Europa je sa strepnjom pratila događaje u Grčkoj, budući je Siriza u svim predizbornim anketama uvjerljivo vodila. Siriza proklamira odmak od politike štednje koji je Grčka morala prihvatiti u zamjenu za 240 milijardi eura kojima su takozvana velika trojka, Europska komisija, Europska središnja banka i Međunarodni monetarni fond spasili od bankrota Grčku u posljednjih nekoliko godina, u kojima su Grčkoj vladali kaos i ulični neredi. Alexis Tsipras, karizmatični lider Sirize i budući grčki premijer, ublažio je svoje stavove u odnosu na 2012. godinu, no i dalje je okosnica njegove politike ukidanje štednje, revidiranje odnosa s velikom trojkom, s najizglednijom opcijom odbijanja svih obećanja na koja se obvezala prethodna vlada. Iako se dio članstva Sirize zalaže za radikalne mjere i izlazak iz eurozone, njihov predvodnik smiruje tenzije i tvrdi kako mu je primarna demokratizacija monetarne politike i volja naroda, te odmak od dosadašnjih mjera koje su uništile gospodarstvo u Grčkoj i stvorile rekordnu nezaposlenost. Budući je Grčka već godinama laboratorij za monetarne eksperimente vodstva Europske unije, ovaj rezultat će zabrinuti Brisel. Pobjeda Sirize bit će vjetar u jedra sličnim političkim opcijama u Španjolskoj, Italiji i Portugalu. Upravo to izaziva nelagodu vodstva Europske unije, jer je to možebitni početak ustanka socijalne politike i radničke klase koja će postati jaka oporba neoliberalnom kapitalizmu. Proces je to koji je bio očekivan, jer dok kapitalizam bogate čini još bogatijima, u isto vrijeme uništava srednji sloj i povećava broj siromašnih koji će prije ili kasnije krenuti u borbu za svoja prava, ali zapravo za vlastitu egzistenciju. Siriza u Grčkoj proklamira slične stavove kao i iznenađenje posljednjih predsjedničkih izbora u Hrvatskoj Živi zid. Živi zid je putem Facebooka čestitao Sirizi na pobjedi. Zadovoljni su jer je grčki narod odabrao promjene i politiku protiv mjera štednje. Živi zid također se bori protiv mjera štednje, ali želi korak više, monetarni suverenitet. Nadamo se da će nas u narednih nekoliko mjeseci naš narod prepoznati kao jedinu pravu opciju, poručuju iz Živog zida. Živi zid također naglašava kako se oni, za razliku od Sirize, odmiču od etiketiranja kao lijeva opcija, jer egzistencijalni problemi protiv kojih se oni bore muče ljude svih svjetonazora. Jedan od najmlađih u Hrvatskoj, Judo klub Kaštela, prije nekoliko dana napunio je svoju 4. godinu postojanja. Rođendan su proslavili u dvorani centra Miru Rudinama u društvu članova, prijatelja i suradnika.
Bila je ovo prilika da prvi čovjek kluba, Boško Rozga, uz pozdrave svim gostima istakne uspjehe kluba ostvarene tijekom prošle godine. Pohvalio se nagradama na različitim turnirima u Hrvatskoj i izvan nje, od pojedinačnih i ekipnih naslova, poput ekipnog trećeg mjesta u Ligi kadeta i mlađih kadeta, medalje s prvenstva Hrvatska za mlađe seniore i seniorke, titule juniorske viceprvakinje, kao i naslova državnih prvaka među dječacima i djevojčicama. Prošle godine smo mi isto pričali ovdje, s vama smo pričali, pa smo nekakve cilje bili zacrtali, rekli smo da smo u 2013. osvojili 4 državne medalje, pa da bude bar toliko da ćemo nastojati povećati. Mi smo ove godine to debelo premašili, osvojili smo 17 državnih medalja, imali smo 3 državna prvaka, imali smo prvi put pokal u ekipnim konkurencijama na državnim prvenstvima, znači dječacima, bili drugi na prvenstvu Hrvatske. Kadetkinje su osvojile 3. mjesto na ekipnom dijelu, tako da stvarno puno toga se dogodilo. Onima koji su u prošloj godini ostvarili najveći uspjeh i donijeli svom klubu medalje, titule i priznanja, ove večeri nekadašnji reprezentativac države i osvajač brojnih međunarodnih odličja, Davor Vukorepa, uručio prigodne nagrade u ime kluba. Dopredsjednik kluba, Ante Topić, kao i na svim dosadašnjim rođendanima, uručio je ove večeri zahvalnice onima koji potpomažu rad kluba, a to su Vanja Žalić, načelnik Primorskog Dolca Božo Vidić, te općina Primorski Dolac. Proslavi je nazočio i prijatelj kluba Rino Stapić, izbornik kadetske reprezentacije. Pa dobro, mi uvijek nastavimo iz godine u godinu kao klub sazrijeva ljestvicu sve više podizati. Već sada, znači prošle godine je samo naša Martina Žarković bila predviđena za Europski kup za kadete. Da pojasni, Europski kupovi to su natjecanja preko kojih se može ući reprezentaciju, gdje skuplja bodovi, gdje se može doći do Europskog prvenstva ili svjetskog prvenstva. Ove godine imamo već 3 naše cure koje smo prijavili i ići na Europski kup u Zagreb i prvi put naš senior Ante Batinić bi trebao ići na isto na Europski kup u Sarajevo. A dalje ćemo vidjeti kako će se rezultati pokazivati. Judo klub Kaštela danas broji oko 250 članova svih uzrasnih kategorija, a djeluju kako u Rudinama, tako i u Radunu te Primorskom Dolcu. S članovima u klubu rade treneri Boško Rozga, Nenad Buzov i Ante Batinić, a klub daje i 2 suca A kategorije, Nenada Buzova i Antu Topića. Judo je sport koji je cijenjen u svijetu, koji je po nekakvim znanstvenim istraživanjima jedan od sportova koji najviše djeluju na kompletnu osobnost čovjeka. Borilački sport u kojem nema udaraca, u kojem nema nasilja, a istovremeno vas potiče da budete hrabri, da budete odvažni i da budete pošteni, da budete fair. Znači, pozivam i sve koji se žele baviti sportom, koji žele baviti judom da dođu, jer za judo nema nekih karakteristika ko se može, ko ne može baviti judo. Za judo se mogu baviti svi. Planirano je da članovi kluba u ovoj sezoni nastupaju na 40 različitih natjecanja, a ove godine prijavljene su i 3 kadetkinje te 1 senior za nastupe u europskim kupovima. Prisjetimo se još jednom najvažnijih tema dana. Promet dobio vrijednu financijsku injekciju. Europska banka za obnovu i razvoj pomaže nabaviti nove autobuse. Pločani rekli ne termoelektrani. Luka Podrug preuzeo odgovornost za dopisani za dom spremni na spomeniku 9. bojnoj HOS-a. U Grčkoj Siriza odnijela pobjedu na izborima, budi li se europska radikalna ljevica. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja prvog dijela vijesti televizije Jadran. Ostanite s nama, vraćamo se u sport i vremensku prognozu.